sve je to plaćeno, oni caltaju rating agencije. Pa dakle, da. Ti kriminalci i prevaranti su se poklopili ušima nakon prošlih izbora i pola godine ih nigdje nije bilo. Prvi debakl su, sjeti se, po rating agencijama Ivo Josipović trebao biti predsjednik Republike. Restart koalicija predvođena Bernardićem je trebala pobijeti na prošlim izborima. Ja ne bi vidio Sabor. Dakle, Škoro je šesti bio na izborima za gradonačelnika. Dakle, oni onoliko koliko im se plati, vrlo lako se to... Jer šta ti je statistika, kažu? To je laganje, dakle, umjesto, kaže, latinskim slovima, lažeš arapskim brojevima. Oni, dakle, modeliraju taj uzorak jer znaju gdje će kako što dobiti, prijave ono 3,8 gore-dolje posto i lažu i muljaju. I ono što pouzdano možeš vidjeti, kad god je neka velika HDZ-ova afera, budi siguran u sljedećoj rating istraživanju da će im skočiti rating 1%. Da bi oni uvjerili HDZ-ovce, još je brod čvrst, nismo gotovi. Kakva je slika? Treba se uvijek vratiti egzaktno brojevima. Dakle, HDZ je na prošlim izborima osvojio 17% od ukupnog biračkog tijela. 17%. Oni su uspjeli, stavivši izbore ranije u sred te proglašene korona pauze, ali ljudi su još bili uspančeni, oboriti izlaznost na 46,9%. Njihova klijentela uvijek izlazi. Sad, oni su, dakle, taj 17% postaje, pošto je izašlo malo manje od pola stanovnika, postaje nekih 35% od onih koji su izašli. To su oni izbori, čisto da podsjetimo gledatelje, kada prije 3,5 godine. Su one renesansne slike slavili usred najgore korone, ljudima nisu dali iz kuće, a oni su se tamo grlili, proljevali alkohol. Ok, dakle, startali smo sa 17% ukupnog biračkog tijela. Ljudima ogade politiku, usred korone u tom strahu nabiju izbore, smanje izlaznost, to je 35% postaje onih koji su izašli. Tu ulazi izborni zakon. Hrvatska je razbijena na 10 izbornih jedinica, imamo donta, jako visok prag za te male izborne jedinice od 5%, sve što ostane ispod praga se gubi, to jest raspoređuje na one koji prelaze prag, gdje najviše dobiva relativni pobjednik. Uz to, 8 zastupnika manjina i 3 zastupnika dijaspore su dobili puno manje glasova nego mi sa ovih 10 lista i oni su uspjeli skrpiti do 76 tu najtanju manjinu. Prvi put trgujući s manjincima unaprijed. Do sad su manjinci čekali da se formira većina pa pristanu uz većinu, što je ok, razumljivo. Jedva 76. Moja teza da HDZ neće moći čak ni sa DP-om i Pupovcem formirati većinu temelji se na nekih 7 okolnosti koje su HDZ-u prije 3,5 godine jako išli u prilog, a od kojih nijedna sada ne postoji. Prva je taj strah i panika usred dakle korona krize gdje su ljudi mislili da je to kuga 21. stoljeća, sad jedna mala pauza izbori, uspjeli su oboriti izlaznost na najniže grane 46,9%, sada je to nemoguće. Drugo, u situaciji velikog straha i nesigurnosti ljudi nisu skloni promjenama. Opet dakle vezano za ovu korona situaciju. Treće, oni su dnevno radili PR preko stožera za Vilija Beroša i svoju ekipu. Vilija su stavili onda na liste, najviše preferencijnih glasova je dobio, a sad ga kriju. Super Vili. Nema više toga, treći razlog. Četvrti, negdje u daljini je bila još neka mrkva kao ulazak u euro i u Schengen. Pokazalo se katastrofa. Rezultat eura ti je dodatna inflacija jer su idiotski zasrljali u nešto što se ne radi u situaciji visoke inflacije. Ulazak u Schengen, rezultat je 60.440 zahtjeva za azilom samo u prvih 10 mjeseci prošle godine. Dakle, nema više te neke mrkve, nešto će sad super se dogoditi ako za nas glasate, mi ćemo vas brzo dovesti do toga. Peta stvar, koliko toliko su dovedene u razmjer izborne jedinice, po ovome kako su sada jer su bile nerazmjerne, oni bi imali 2-3 zastupnika već manje, ne bi mogli formirati većinu. Šesta stvar, biologija radi protiv njih. Od tih 17%, moja je procjena da nekih 12% je izravna klijentela, dakle ljudi gdje su oni ili članovi njihove obitelji zapošljeni na ta izmišljena radna mjesta,
dobili neopravdano neke mirovine, povlastice i tako dalje. 12% bih rekao. 5% su ti obično stariji ljudi koji još uvijek vjeruju da je to ona stranka Franje Tuđmana koja je stvorila državu i tako dalje. E sad im je problem što u 4 godine se solidan dio biračkog tijela promijeni. Biologija čini svoje. Umru 4 generacije pretežno starijih ljudi, 4 generacije mlađih postanu punoljetni. Tu oni također gube dio biračkog tijela. Dakle, s obzirom da smo mi su stara zemlja dosta po prosjeku, pa to je po nekoj logici da se održava onda nekakav kontingent biračkog tijela. Sve skupa ovo kad zbrojiš što sam ti rekao. Dakle, uz svih ovih okolnosti koji su im snažno tada išli na ruku, unaprijed su istrgovali s manjinama i jedva 76 dosegli. Sumnjam da oni, dakle, i uz DP i uz Pupo,